Dobar dan. Danas bih pričao o institucionalizaciji i deinstitucionalizaciji, izjavama političara i opće posvemašnjem nepoznavanju teme. Naime, jučer je drug Bernardić bio u Splitu kojem je ušla korona u dom za stare i nemoćne, što je uzrokovalo 50-ak oboljelih i do sada 18 preminulih. Da bi na neki način pokazao osjetljivost SDP-a prema toj temi, najavio je da će, kad SDP dođe na vlast, izgraditi domove za stare i nemoćne s kapacitetima od oko 10.000 osoba. Na prvi pogled to se čini sasvim lijepo. Evo, doći će SDP na vlast, izgradit će staračke domove i u staračke domove će smjestiti 10.000 naših starijih sugrađana diljem cijele Hrvatske. Međutim, radi se o sljedećem. Naime, to su ideje iz druge polovice 20. stoljeća, kada se problem skrbi za starije i nemoćne rješavao tako da se osobe smještaju u ustanove. Jer definitivno je dom ustanova. Definitivno. I takav sustav je prevaziđen. Brojne konvencije, pa i strategije Europske unije, pa i strategija Hrvatske, kreću prema izvaninstitucionalnoj skrbi. To jest, starija osoba treba biti što više samostalna u svojem domu, sa svojom obitelji i tek u krajnjoj nuždi treba biti negdje smještena u nekakvu instituciju. To se postiže širenjem izvaninstitucionalnih usluga koje su, kao i sve ostalo u Hrvatskoj, tek rudimentalne i ovise o projektima i izvan sustavnom novcu. Pa tako imamo projekat Gerontodomaćica, koji je hvalevrijedan projekat i koji je upravo u svrhu da starija osoba što dulje ostane u svojoj kući i u zajednici. I umjesto da gospodin drug Bernardić u Splitu izjavi da mi ćemo jačati izvaninstitucionalne usluge, mi ćemo donijeti zakon o osobnom asistentu, pa obuhvatiti zakonom i gerontodomaćice, pobrinuti se da naše starije osobe imaju i dnevne boravke ako trebaju i svu potrebnu skrb, a onda kad sve to više ne bude moguće, onda ćemo im pružiti u nekom od domova najbolju skrb i najbolju njegu. I uz to prekinut ćemo sa stranačkim kadroviranjem i postavljanjem svojih kadrova na čelna mjesta
u tim raznim ustanovama. No, međutim, drug gospodin Bernardić to nije rekao. Potaknut njegovom izjavom, pokrenuo sam raspravu sa njegovim koalicijskim partnerom, gospodinom Aleksićem, kojem ta tema nije bliska, osim što je dio svoje uže familije imao u domu, jednog u državnom, jednog u privatnom, i onda na osnovu toga je vidio razliku o skrbi. Kako je on bio potpuno nekompetentan za taj razgovor, na njegovom zidu se uključila njegova stranačka kolegica, koja je inače odgojateljica predškolskog odgoja, pa smatra da onda je upoznata sa svim temama, i pokušala razviti diskusiju. Međutim, kako to obično biva, ta diskusija završila sa osobnim uvredama. Tko ste vi, gospodine Bosanac, što ste vi do sada napravili, i tako dalje, i tako dalje. Uobičajeno je da kad osobe nemaju argumenata, onda sa rasprave o temi prelaze na rasprave o čovjeku. Nažalost, evo, i ta mlada gospođa, ili gospodična, ne znam, na takav način je pokazala da ne želi promišljati i jednostavno s argumentima se boriti protiv argumenata, nego želi jednostavno ljude omalovažiti i podcijeniti. No, ona će biti na koalicijskoj listi SDP-a u 7. izbornoj jedinici, pa pazite za koga glasate.